Sieglinde Zoll, mirisni cvijet podzemlja. Mnogo je toga već prošla i vidjela, a i nje se ima što vidjeti. Charlie Chipstein svim je mastima premazan stručnjak za mikroprocesore. Njegov je tjelesni čuvar poput medvjeda jaki Dieter Darf. Nizak rastom, ali veliki vozač bande je Valdemar Vozman. A ovo je Wilma Will, glavna tajnica tvornice oružja BIMS, upoznata sa svim tajnama tvrtke. Njezin šef Bruno BIMS opskrbljuje sve vojske svijeta. Zbog njega se i upotrebljava izraz izbimbati protivnika. Charlie Chipstein, Sieglinde Zoll, Valdemar Vozman, Dieter Darf, Wilma Will i Bruno BIMS. Pročitajte njihova imena jedno za drugim i već imate pravi mali roman. Naša pripovijest počinje jedne vedre, tople ljetne večeri. U svojoj hobi radionici Praskaton brižljivo lemi pukotinu na svojem umjetnom zatiljku od čelika boje mesa. I tada, kao što to često biva, u početku nove pustolovine zazvoni telefon. Generalni direktor Bruno BIMS moli Nika da s mjesta dođe u njegov ured. Nekoliko sekundi poslije Nik je već na putu prema tvornici BIMS. Njegov mu nos govori da je riječ o industrijskoj špijunaži, a njegov nos, kao i uvijek, ima pravo. Evo tvornice BIMS, tako reći simbol za Kantov kategorički imperativ. Nigdje nema vratara, ali Nik osjeća da ga netko promatra. Naime, na svim su ovim mjestima postavljene videokamere koje nadziru svaki četvorni metar tvornice. Neprestano se miču, a skrivene su čak i u dimnjacima. U vratarevoj se kućici na ekranima frontalno i bočno pojavljuje Nikov automobil. Vratar diže rampu. Očito je Nikov dolazak najavljen. Njegov je put do upravne zgrade dakako nadziran. Ekran u sredini inače ne pokazuje prizor iz proizvodnog procesa. Tu je uključena videokazeta koja bi čuvara trebala održati budnim. Vrata šefove sobe otvaraju se. Generalni direktor Bruno BIMS veoma uzbuđeno očekuje našeg vrhunskog detektiva. Kako bi spriječio tajno prisluškivanje, BIMS pritišće puce kojim oslobađa vrata na spuštanje koja su diskretno ugrađena u hodniku. U zidu je uređaj za lov nepoželjnih gostiju čije ćemo djelovanje uskoro vidjeti. Unutra Wilma Will uzbuđeno pripovijeda što se ovdje nedavno dogodilo. Upravo kad je pošla srediti tajne dokumente koji su bili na stolu, kroz ovaj je otvoreni prozor uletjela golema pčela. Kaže da je pčela bila ovako velika. Wilma dalje pripovijeda kako joj je ta pčela u nos štrcnula nešto od čega se onesvijestila. U takvu ju je stanju našao njezin šef. Praskaton je sumnjičan. Ne postoje tako velike pčele. Wilmin se pogled zaletio. Evo je opet, viče. Nik je pčelu vidio samo na kratko, ali odmah ju je prozreo. Pred njegovim duhovnim okom pojavljuje se unutarnji život super pčele dugačke 72 mm. Ovdje je videokamera koja je upravo fotografirala tajne dokumente. Ispod toga štrceljka je s posudom, s kloroformom i pneumatskim pogonom. Jaki mini motor pokreće propeler. Odašiljačka i prijamna antena na trbuhu, mikrofon za prisluškivanje s kazetorfonom za snimanje. A ovdje se nalazi agregat za daljinsko upravljanje. Sve u svemu, pravo remek dijelo mikroelektronike. Nik je vidio kako pčela nestaje kroz prozor Grand Hotela udaljenog 2 km. I što zapaža njegovo oko Sokolovo? Dalekozor s 2 kraka i iza njega veoma sumnjivo lice. Desno vidi lijevu stranu grudi koje će Niku zadati još mnogo muke. Nik je dovoljno vidio, ali i Charlie Chipstein. Sieglindi je Charlie naložio da Niku uvali bombon. A što to znači u jeziku agenata, vidjet ćemo uskoro. Praskaton se daje na put kako bi u hotelu uhvatio kriminalnu pčelu i njezina vlasnika. No, nažalost, BIMS je zaboravio isključiti uređaj za hvatanje špijuna. I upravo sada nestaje struja. Struja dolazi tek nakon 1/4 sata. Nik visi u zraku. BIMS pritišće puce i Praskaton giba odavde. Vratar se ne javlja. On je čvrsto zaspao unatoč kazeti koja ga je trebala držati budnim. Ili možda baš zbog nje.
Nik ne može znati da u slučaju neovlaštenog otvaranja rampe iskače niz čeličnih čavala. Tako Nik ne dospijeva daleko. Mijenjanje 4 guma iza Praskatona je previše. Zato kreće pješke prema Grand Hotelu. Što je pak to? Tada netko glasno zaviče: "Hej, Praskatone!" Ziglinda se ispričava da se upravo okrenula za svojim psom. Nadaleko i na široko nema nikakva psa. Ove se grudi Niku čine nekako poznatima, no nažalost ne može se sjetiti od kuda. A ono što se dogodilo tijekom njihova sudara sada ćemo vam pokazati u shematskom prikazu. Zbog jakog sudara ovdje gore Nik nije osjetio lagani dodir dolje niže. Ziglinda je u njegov džep spustila ovu kovanicu od 5 maraka u kojoj je mali odašiljač. Njegova je shema zanimljiva i laiku. Nik i ne sluti da njegov džep sada bez prestanka odašilje ultra kratke valove. Ziglinda javlja svojim kompićima da je Niku uvalila bombon. Odašiljani valovi već stižu do Charlija. Iza ovog bezazlenog natpisa sjedi Charlie Chipstein ispred ekrana s platnom grada na kojemu crvena točka pokazuje mjesto gdje se trenutačno nalazi odašiljač. Ovdje se Nik očito zaustavlja. A zašto? Jer ima mračan osjećaj da ga netko slijedi. Zbog sigurnosti Nik naglo skreće u zavoj. Na Charlijevu ekranu to izgleda ovako. Praskaton nestaje dolje, a s njim i crvena točka. Charlie Chipstein naređuje da krenu u akciju. Dostavno vozilo kreće u potragu za džepnim odašiljačima. Nik šetkara kanalizacijskom mrežom, ali nipošto ne želi plivati. Tada dolazi dužnosnik gradske kanalizacije Dagobert Smradburg u svom službenom vozilu. Nekoliko metara iznad zaustavlja se vozilo s prijemnikom. Pomoću džepnog lokatora Charlie otkriva položaj kovanice od 5 maraka. Obojica su sigurna da je Praskaton ovdje dolje. Smradburg prepušta svoj službeni čamac Praskatonu i zato dobiva 5 maraka napojnice. To je baš tih 5 maraka s odašiljačem. Eto nam Praskatona, misle ova dvojica. Žele mu prirediti toplu dobrodošlicu. Ali nimalo se ne čude što Nik izgleda potpuno drugčije. Ipak je on poznat kao majstor prerušavanja. Za to vrijeme Praskaton čancem juri prema Grand Hotelu. Nekoliko obilaznica Niku produžuje put i tako je Charlijevo dostavno vozilo ondje prije njega. Praskaton daje puni gas kako bi nadoknadio izgubljeno vrijeme. Noćno mu je recepcionaru pomalo čudna sumnjiva prtljaga ove dvojice redovitih gostiju. No gospoda su se najavila kao diplomati, a diplomatska je prtljaga uvijek pomalo sumnjiva. Ovdje vidimo sumnjiv prozor iz sumnjive hotelske sobe. Na staklu vidimo rupu za uljetanje i izljetanje super pčele. Desno je vanjska antena za prenošenje zapovjedi i daljinsko upravljanje, a ovdje uređaj za navođenje pčele s mjeračem udaljenosti, s upravljačem visine i bočnog kretanja. Evo dolazi zavežljaj za koji Charlie vjeruje da je u njemu Praskaton. No gdje je pravi Nik? Evo ga, dolazi. Jedan oštar pogled baca za dostavnim vozilom, a drugi prema gore. U prozoru sobe 937 Nik jasno razaznaje dalekozor s 2 kraka i odašiljačku antenu. Sada će posjetiti tu sobu. U Grand Hotelu vrlo dobro poznaju Nika. Ovdje je već riješio nekoliko teških kriminalističkih slučajeva. Gore na krevetu zamotani Smradburg opetovano tvrdi: "Ja nisam Nik Praskaton." Približavajući se sobi 937 to začuje i Nik. Što je bilo pak to? U udubinu vrata ugrađen je uređaj za zaštitu od prisluškivanja. Ako glava nekog prisluškivača prekine ovu svjetlosnu nit, velikom se snagom izbacuje čelično mlatilo na pneumatski pogon. Ziglinda je nešto čula. Kad je Praskaton u sobi, Dieter i Charlie su u čudu. Ovaj je Praskaton pravi. Bruno Bims i Vilma Vilm svi očajni čekaju da se vrati Praskaton. Vrijeme prolazi. Očito se pripremaju na zauzimanje novih borbenih položaja. U uredu generalnog direktora tvornice Bims uzaludno čekaju. A gdje je Nik? On je sređen i to u ovom ormaru. Ovdje visi Nik, doista potresan prizor. No kakav je to čudan uređaj na unutarnjoj stijenci ormara? To je podmukla automatska injekcija. U ovoj je staklenoj posudi snažno omamljujuće sredstvo čije djelovanje traje točno 4 sata.
Uređaj za injektiranje povezan je sa satnim mehanizmom koji izbacuje iglu točno svaka 4 sata, izmjenično u praskatonovu lijevu pa desnu polovinu stražnice. 24 sata prolaze kao odnešeni rukom, no tada se sat ozbiljno pokvari, potpuno poludi. To ne bi izdržala ni najbolja guza. Nik se budi iz duboka sna i odmah je kao nov. Sad što prije k Bimsu. Nik još ne zna da su mu podlo ukradena 24 sata. Što se to ovdje događa? Iz direktorove sobe dopire glasna plesna glazba i buka veselih glasova. Što se to ovdje slavi? Charlijeva je banda s tvornicom Bims sklopila ugovor koji točno uređuje suradnju kriminala i trgovine. Super pčela sada radi za Bimsa. Nik je dirnut do boli, ali svi su ostali opazivo zadovoljni. Charlie Chipstein sad će špijunirati konkurenciju za Bimsa, a Nik već vidi da će ga ta konkurencija vrlo skoro moliti za pomoć. No, najvažnije je da posao ide.